Odgovor EU na energetsku krizu pokazuje da vlasti te razumiju što nas čeka. Jedini način da se kriza riješi je da se nađe dovoljno jeftine energije na koje je sadašnja ekonomija i nastala. Ne možete biti razvijena zemlja, a ne trošiti energiju. Limitiranje cijena neće pomoći jer nitko neće ni proizvoditi ni prodavati proizvoda na njemu izgubi. Već to dovodi do micanja tih proizvoda sa polica trgovina. Savjeti da se smanji grijanje i tušira u hladnoj vodi su smiješni, a ljudi će manje trošiti jer neće moći platiti, a ne jer im vlada tako kaže. Enormne cijene plina uništavaju i industriju umjetnih gnojiva, što najavljuje veliku krizu u proizvodnji hrane. Izgradnja alternativne i obnovljive infrastrukture trajat će desetljećima, pa tako Hrvatska sada radi novo skladište plina koje će biti gotovo tek 2027. Dugoročno sve države trebaju težiti energetskoj neovisnosti, međutim za zimu koja nam dolazi i onu sljedeću, ako želimo izbjeći urušavanje europske ekonomije, budućnost bez industrijskih proizvoda, bez dovoljno hrane i grijanja, treba napustiti kontraproduktivne energetske sankcije i obnoviti trgovinu s Ruskom federacijom.